Prije nego što je New York City bio prepun visokih zgrada, automobila i milijuna ljudi, izgledao je potpuno drugačije. Bio je prekriven šumama, imao je mnogo rijeka i potoka, močvara i životinja. Obale su također bile lijepe i koristile su se za ribolov i putovanja. Ovdje su tisućama godina živjeli Lenape prije dolaska Europljana. Lenape su domorodački narod koji je živio na području koje danas obuhvaća New York City i okolne dijelove New Jerseya, Pensilvanije i Delavarea. Svoju su veliku zemlju nazivali Lenape Hawking. Nisu samo lutali šumama, imali su sela, polja, staze i mjesta za ribolov i lov. Sadili su kukuruz, grah i tikve. Lovili su i ribu i druge životinje kako bi prehranili svoje obitelji. Manhattan je bio dio njihove zemlje. Ime Manhattan također potječe iz jezika Lenape. Mjesto se promijenilo kada su počeli dolaziti europski istraživači. Godine 1524. u luku New York stigao je talijanski istraživač Giovanni da Verrazzano. Plovio je jer ga je Francuska poslala da pronađe morski put do Azije. I dok je plovio, vidio je veliku luku, New York i okolna zemljišta. Ali Francuska nije osnovala stalno naselje ili koloniju na tom području. Nakon gotovo 100 godina došao je engleski istraživač Henry Hudson. Iako je Hudson bio Englez, tada je radio za nizozemsku istočno-indijsku kompaniju, veliku trgovačku tvrtku iz Nizozemske. Godine 1609. otplovio je prema današnjoj luci New York. Ušao je u veliku rijeku koja se danas zove rijeka Hudson. Njegov cilj bio je pronaći sjeverozapadni prolaz, morsku rutu za koju se očekivalo da će povezivati Atlantski i Tihi ocean. Nije pronašao rutu koju je tražio, ali njegova je grupa vidjela da postoji dobra prilika za trgovinu na tom području, posebno u kupnji životinjskog krzna od domorodaca. Zbog toga, Nizozemci su počeli slati trgovce u regiju. Svoju su veliku koloniju nazvali Nova Nizozemska. Obuhvaćala je područje oko rijeke Hudson i dijelove današnjeg New Yorka, New Jerseya, Delavarea i Connecticuta. Nizozemci nisu odmah izgradili veliki grad. U početku su njihova trgovačka mjesta bila mala. Njihova glavna djelatnost bila je trgovina krznom, posebno kupnja dabrovog krzna koje su prodavali u Europi. Dabrovo krzno tada je bilo vrlo važno jer se koristilo za izradu skupocjenih šešira. U zamjenu za krzno, nizozemski trgovci su davali metalne alate, tkanine i druge proizvode Lenapeima i drugim domorodačkim skupinama. Ali nisu svi njihovi odnosi bili pošteni i mirni. Lenape i Europljani imali su različita shvaćanja o vlasništvu nad zemljom. Kako je sve više stranaca dolazilo i naseljavalo se, domorodačke obitelji su postupno gubile svoj teritorij. Pojavile su se i bolesti i nasilni sukobi koji su smanjili njihovu populaciju. To je natjeralo mnoge da napuste svoju zemlju. Godine 1624. Nizozemska zapadno-indijska kompanija poslala je koloniste kako bi osnovali stalno naselje. Nizozemska zapadno-indijska kompanija bila je tvrtka koja je upravljala trgovinom i kolonijama Nizozemske u ovom dijelu svijeta. Neki od kolonista su se prvo nastanili na otoku Governor's Island. To je mali otok blizu južnog dijela Manhattana. Zatim su premjestili središte svog naselja upravo na Manhattan, jer je njegova lokacija bila bolja za zaštitu luke i rijeke Hudson. Također su izgradili tvrđavu Amsterdam na samom južnom dijelu Manhattana. Tvrđava je bila mala vojna baza izgrađena za čuvanje luke, brodova i važnih proizvoda kolonije. Oko tvrđave su izgradili kuće, skladišta, trgovine i druge zgrade. Novo naselje nazvali su Novi Amsterdam. To je bila mala nizozemska naseobina koja će kasnije postati New York. Unatoč tome, 1626. godine, nizozemska zapadno-indijska kompanija također je dovela porobljene Afrikance u Novi Amsterdam. Prisilno su ih tjerali da rade na izgradnji tvrđave, cesta, kuća i drugih dijelova naselja. Među cestama koje su uredili bila je i bivša staza domorodaca koja će kasnije postati Broadway, jedna od najpoznatijih ulica u New Yorku. To znači da su prvi temelji ovog grada izgrađeni ne samo od strane nizozemskih trgovaca, već su u to bili uključeni i domorodci kojima je zemlja oduzeta, te Afrikanci koji su prisilno radili. U početku je Novi Amsterdam bio mali i kaotičan. Ceste su bile blatnjave. Mnoge kuće su bile drvene. Životinje su slobodno lutale, a stanovnika je bilo malo. No lokacija je bila izvanredna. Grad se nalazio uz duboku luku, u koju su veliki brodovi lako mogli uploviti. Imao je i pristup rijeci Hudson, koja je služila kao put prema sjevernim zemljama i trgovačkim postajama.
Zbog toga je broj brodova rastao, stizali su proizvodi i ljudi. Malo naselje je postupno postajalo važno trgovačko središte. I kako je Novi Amsterdam rastao, još je više zemalja počelo pokazivati interes za njega. Nedugo zatim doći će engleski ratni brodovi i preuzeti koloniju od Nizozemaca. Istovremeno promijenit će se i ime grada. Od Novog Amsterdama bit će poznat cijelom svijetu kao New York. I eto ga, godine 1626. Nizozemski dužnosnik Peter Minuit postigao je dogovor s grupom domorodaca o korištenju Manhattana. Nizozemci su dali proizvode u vrijednosti od 60 guldena, njihove tadašnje valute. Ovo se često prepričava kao jednostavna kupnja Manhattana, ali Nizozemci i domorodci imali su različita gledišta o vlasništvu nad zemljom. Za Europljane mogli su trajno prisvojiti zemlju, no nije jasno jesu i domorodci koji su s njima sklopili dogovor to isto tako shvatili. Kako je Novi Amsterdam rastao, broj kuća se povećavao. Povećavao se broj trgovina, skladišta i brodova koji su pristizali u luku. Jedan od posljednjih nizozemskih vođa kolonije bio je Peter Stuyvesant. Postao je generalni direktor 1647. godine. Stuyvesant je bio strog u provođenju zakona. Ograničio je prodaju alkohola i pokušao spriječiti neke vjerske skupine, uključujući i židove, luterane i kvekere, da slobodno štuju. Mnogim stanovnicima nije se svidjelo njegovo upravljanje. Nizozemska zapadnoindijska kompanija također ga je prisilila da bude popustljiviji u nekim stvarima. U međuvremenu, sukob između Nizozemske i Engleske se pogoršavao. Obje zemlje željele su kontrolirati trgovinu i brodske rute u raznim dijelovima svijeta. Zbog prijetnje napada, Novi Amsterdam je 1653. godine izgradio drveni zid na sjevernoj strani naselja. Odatle potječe ime Wall Streeta. Ali zid nije zaustavio Engleze. Godine 1664. Engleska je poslala ratne brodove u Novi Amsterdam. Peter Stuyvesant je imao malo vojnika na raspolaganju, a mnogi stanovnici nisu htjeli ratovati. Zbog toga je predao naselje bez velike borbe. Zbog toga su Englezi promijenili ime New Amsterdama u New York. Ime je dobio po Jamesu, vojvodi od Yorka, bratu engleskog kralja koji je kasnije postao kralj Jakov II. Također je promijenjeno ime tvrđave Amsterdam, koja je postala tvrđava James. Nizozemska je nakratko ponovno preuzela grad 1672. godine i nazvala ga New Orange. No nakon godinu dana, grad je vraćen Engleskoj putem mirovnog sporazuma. Od tada je ime New York ostalo. Iako su se vlasti mijenjale, mnogi tragovi nizozemske kolonije su ostali. Neki zakoni, poslovi i način života su nastavljeni. Mnoge nizozemske obitelji su ostale u gradu. Englezi su također nastavili i proširili ropstvo. Mnogi porobljeni Afrikanci su prisilno radili kao građevinski radnici, mornari, obrtnici, kućne sluge i radnici u luci. Do 1740-ih procjenjuje se da je gotovo svaki peti stanovnik New Yorka bio rob. To pokazuje da je velik dio rasta grada ovisio o prisilnom radu Afrikanaca. Zakoni protiv njih bili su vrlo strogi, osobito pod engleskom vlašću unatoč tome. Kako je luka rasla i kako je dolazilo sve više imigranata iz Europe, New York je postajao bogatiji i važniji. Ali kad je došlo 18. stoljeće, počeli su se pogoršavati sukobi između Britanije i njezinih kolonija u Sjevernoj Americi. Britanska vlada uvela je nove poreze kako bi pomogla u plaćanju svojih ratnih troškova. Jedan od tih bio je zakon o biljegu iz 1765. godine. Prema ovom zakonu trebalo je plaćati porez na tiskane materijale poput pravnih dokumenata, novina i drugih papira. Mnogi kolonisti su se pobunili. Razlog je bio taj što nisu imali predstavnika u britanskom parlamentu koji je donosio zakone. Ovdje je postao poznat slogan: nema oporezivanja bez zastupljenosti. U New Yorku su također postali aktivni sinovi slobode. To je bila skupina kolonista koja se protivila porezima i kontroli Britanije. Organizirali su prosvjede, bojkot i prijetnje protiv ljudi koji su provodili zakon o biljegu. U listopadu 1765. predstavnici iz 9 britanskih kolonija okupili su se u New Yorku. To se nazvalo Kongres zakona o biljegu. Objavili su izjavu u kojoj su rekli da britanski parlament ne bi trebao oporezivati koloniste ako oni tamo nemaju svoje predstavnike. U to vrijeme još nisu tražili potpunu neovisnost. Ali sastanak je pomogao odvojenim kolonistima da nauče djelovati kao grupa protiv Britanije. Kako je sukob postajao sve žešći i stanovnici New Yorka su se podijelili. Bilo je patriota koji su se htjeli odvojiti od Britanije. Bilo je i lojalista koji su željeli ostati vjerni britanskom kralju.
Godine 1775. započeo je Američki revolucionarni rat. Kontinentalnu vojsku, vojsku pobunjeničkih kolonija, predvodio je general George Washington. George Washington je znao koliko je New York važan. Ima duboku luku, važnu luku i kontrolu nad prolazom prema rijeci Hudson. Ako ga Britanija osvoji, mogli bi koristiti grad kao vojnu bazu i prekinuti vezu između sjevernih i južnih kolonija. Zato su Amerikanci pripremili obranu na Manhattanu, u Brooklynu i na okolnim otocima. Ali u kolovozu 1776. stigle je ogromne britanske snage. Dvije strane su se sukobile u bitci na Long Islandu, poznatoj i kao bitka za Brooklyn. Britanska vojska bila je brojnija, iskusnija i bolje organizirana. Zaobišli su dio američke obrane i napali njihovo krilo. Vojska Georgea Washingtona pretrpjela je težak poraz, ali njegova vojska nije potpuno zarobljena. Tijekom noći tiho je prebacio tisuće svojih vojnika iz Brooklyna na Manhattan, koristeći čamce, čime je spasio velik dio svojih snaga. Ipak, kontinentalna vojska više nije mogla braniti cijeli New York. Postupno su se povlačili dok kontrolu nad gradom nije preuzela Britanija. Od tada će Britanci koristiti New York kao svoje glavno vojno zapovjedništvo u Sjevernoj Americi tijekom gotovo cijelog razdoblja Američke revolucije. Unatoč tome, nakon što je vojska Georgea Washingtona poražena, New York je ostao pod kontrolom Britanije sve do kraja Američke revolucije. Britanci su koristili grad kao glavnu vojnu bazu. Odatle su slali vojnike, brodove i zalihe na razna mjesta. Godine 1783. rat je završio Pariškim ugovorom. Britanija je priznala neovisnost Sjedinjenih država. Dana 25. studenog iste godine, britanska vojska je konačno napustila New York. Nakon rata, grad je postao važno središte nove države. Godine 1785. postao je glavnim gradom Sjedinjenih država. Ovdje su se okupili prvi vođe nove nacionalne vlade. Dana 30. travnja 1789. George Washington je položio prisegu kao prvi predsjednik Sjedinjenih država u Federal Hallu koji se nalazi na Wall Streetu. Ovdje se također sastao prvi kongres Sjedinjenih država i pripremio povelju o pravima. Povelja o pravima obuhvaća prvih 10 amandmana Ustava. Nakon toga su postale važne stvari poput slobode govora i slobode vjeroispovijesti. New York nije dugo ostao glavni grad. Nacionalna vlada je premještena u Filadelfiju 1790. godine. Ali iako više nije bio glavni grad, grad je nastavio jačati u poslovanju i financijama. Banka New York osnovana je 1784. godine uz pomoć Aleksandra Hamiltona, jednog od osnivača Sjedinjenih država. Godine 1792. nekoliko burzovnih trgovaca sklopilo je sporazum koji je postao početak njujorške burze. Zbog toga je Wall Street postupno postao središte bankarstva i ulaganja. New York je dodatno obogatio završetak Erie kanala 1825. godine. Erie kanal je dugačak vodeni put koji je spojio rijeku Hudson i velika jezera. Zbog toga su proizvodi iz unutrašnjosti zemlje lakše stizali u New York. Iz gradske luke ti proizvodi su se mogli slati u Europu i na druga mjesta. Troškovi prijevoza proizvoda su se smanjili, a broj brodova koji koriste luku se povećao. Zbog toga je New York prestigao Boston i Filadelfiju kao najvažniju trgovačku luku Sjedinjenih država. Uz rast poslovanja brzo je rasla i populacija. Godine 1800 grad je imao oko 60.000 stanovnika do sredine 19. stoljeća. Bilo ih je više od 500.000. Mnogi imigranti iz Europe došli su kako bi pobjegli od gladi, siromaštva, političkih nemira i vjerskog progona. Među njima je bilo mnogo Iraca koji su pobjegli od velike gladi u Irskoj. Bilo je i mnogo Njemaca i drugih Europljana koji su tražili posao i novi život. Godine 1827. zakonsko ropstvo je također potpuno ukinuto u saveznoj državi New York. Ali to nije značilo da je diskriminacija odmah nestala. Crni stanovnici New Yorka i dalje su doživljavali rasizam, malo poslova i nejednaka prava. Zbog brzog rasta broja stanovnika, siromašni dijelovi Manhattana bili su prepuni višestambenih najamnih zgrada. Takva zgrada je građevina podijeljena na male stanove za brojne obitelji. Najamnina je bila niska, ali prostori su bili skučeni, mračni i često bez odgovarajuće vode, zraka i toaleta. Zbog velike gustoće stanovništva, bolesti su se brzo širile. Godine 1832. tisuće stanovnika umrlo je od kolere.
To je ozbiljna bolest koja se obično prenosi prljavom vodom, a grad se suočavao i s velikim požarima. Dana 12. prosinca 1835. godine požar je izbio u poslovnoj četvrti Donjeg Manhattana. Zbog izuzetno hladnog vremena, voda u crijevima je zamrznula i vatrogasci su imali poteškoća. Gotovo 700 zgrada je uništeno. No područje je brzo obnovljeno s većim i modernijim zgradama. Nisu samo bolesti i požari bili problem rastućeg grada. U siromašnim četvrtima poput Five Pointsa vladali su siromaštvo, prenapučenost, kriminal i sukobi bandi. Ali nisu svi koji su tamo živjeli bili kriminalci. Mnogi su bili obični imigranti i radnici koji su se trudili preživjeti uz niske plaće i teške uvjete. Godine 1861. započeo je Američki građanski rat između Unije na sjeveru i Konfederacije na jugu. New York State je bio dio Unije, ali su mnoga poduzeća u gradu New Yorku ovisila o pamuku iz južnih država, zbog čega su stanovnici imali podijeljena mišljenja o ratu. Bijes je još više porastao kada je uvedena vojna regrutacija. Bogati muškarac mogao je izbjeći regrutaciju ako bi platio $300 ili pronašao drugog muškarca koji bi išao umjesto njega. Siromašnim radnicima to nije bilo pošteno. U srpnju 1863. izbili su njujorški nemiri zbog regrutacije. Počelo je kao prosvjed protiv regrutacije, ali je brzo postalo nasilno. Zgrade su spaljene i opljačkane, a neki izgrednici napali su crne stanovnike. Neredi su trajali 4 dana i mnogo ljudi je poginulo. Nakon građanskog rata, brze promjene u New Yorku su se nastavile. Central Park je otvoren za javnost 1858. godine. To je postalo veliko mjesto s drvećem, travnjacima, jezerima i stazama gdje ljudi mogu odmoriti. Stanovnici su mogli pobjeći od gužve i buke grada. New York je također postao snažan centar umjetnosti i zabave. Broj kazališta na Broadwayu se povećao. Carnegie Hall je otvoren 1891. godine i postao je poznato mjesto za koncerte. Američki muzej prirodne povijesti osnovan je 1869. godine. Metropolitanski muzej umjetnosti uslijedio je 1870. godine, a javna knjižnica New Yorka 1895. godine. Istovremeno se povećao broj novina. Izdavača također. Zbog toga je New York postao jedno od najvažnijih medijskih središta u Sjedinjenim državama. Grad je također trebao bolji način za povezivanje udaljenih dijelova. Godine 1883. otvoren je Brooklyn Bridge. Povezao je Manhattan i Brooklyn preko East Rivera. U to vrijeme bio je jedan od najvećih i najimpresivnijih visećih mostova na svijetu. Godine 1886. u njujorškoj luci podignut je kip slobode. To je bio poklon Francuske Sjedinjenim državama i postao je simbol slobode. Za mnoge imigrante koji su stizali brodom, to je bila jedna od prvih stvari koje bi vidjeli prije ulaska u grad. Počevši od 1892. milijuni imigranata prošli su kroz imigracijsku stanicu na Ellis Islandu. Tamo su im provjeravali dokumente i zdravlje prije nego što bi im dopustili ulazak u Sjedinjene države. Mnogi od njih su se nastanili u New Yorku. Otvorili su vlastite poslove. Radili su u tvornicama. Osnivali su obitelji i donijeli vlastitu hranu, jezik i kulturu. Ali kako je broj ljudi nastavio rasti, konji, kočije i vlakovi na površini više nisu bili dovoljni. Zato je 1904. godine otvorena prva linija podzemne željeznice u New Yorku. Povezala je Lower Manhattan i Harlem, a kasnije je proširena i na druge dijelove grada. Zahvaljujući podzemnoj željeznici, radnici i ljudi koji su živjeli daleko od posla mogli su putovati brže. U samo nešto više od 100 godina New York se promijenio iz malog lučkog grada u ogromno poslovno i migracijsko, kulturno i prometno središte. Ali promjene tu nisu završile. U sljedećem razdoblju zgrade će početi rasti i stvorit će se poznati obris grada koji je poznat diljem svijeta. Dolaskom 20. stoljeća izgled New Yorka brzo se mijenjao. Otvoren je Williamsburg Bridge 1903. godine i Manhattan Bridge 1909. godine. Ovi mostovi su olakšali putovanje između Manhattana i Brooklyna. Istovremeno, poduzetnici i arhitekti su počeli natjecati u izgradnji visokih zgrada. Jedna od prvih koja je postala poznata bila je Woolworth Building, dovršena 1913. godine. Nakon toga slijedila je Chrysler Building 1930. godine i Empire State Building 1931. godine. Za nešto više od godinu dana izgrađena je Empire State Building. Kada je dovršena, bila je najviša zgrada na svijetu.
To je pokazivalo snagu, bogatstvo i samopouzdanje New Yorka. Ali nisu samo visoke zgrade ono što čini grad poznatim. Tijekom 1920-ih New York je također postao središte džeza, plesova, kazališta i noćnog života. To je bilo vrijeme prohibicije, kada je nacionalna vlada zabranila proizvodnju i prodaju alkohola. Unatoč zakonu otvorilo se mnogo tajnih barova koji su se zvali speakeasy. Ovdje su se potajno prodavala alkoholna pića uz glazbu, ples i razne zabavne sadržaje. Također je bio snažan utjecaj harlemske renesanse. To je bilo razdoblje kada su u Harlemu postali poznati mnogi crni glazbenici, pisci, umjetnici i intelektualci. Oni su dali veliki doprinos džezu, književnosti i kulturi Sjedinjenih Država. Ali to veselo razdoblje naglo je završilo 1929. godine. Burža na Wall Streetu se srušila. Nakon toga uslijedila je velika depresija, ozbiljna ekonomska kriza koja je utjecala na cijele Sjedinjene Države. Mnoge banke i poduzeća su se zatvorile. Velik broj stanovnika je ostao bez posla, a mnogi nisu mogli podmiriti troškove stanovanja. Bilo je obitelji koje su podizale privremene kuće na praznim zemljištima i u parkovima. Ta mjesta su nazvana Hooverville, prema imenu predsjednika Herberta Hoovera, kojeg su mnogi krivili za sporu reakciju na krizu. Pod vodstvom gradonačelnika Fiorella LaGuardie i savezne vlade predsjednika Franklina Roosevelta pokrenuti su veliki projekti kako bi se osigurala radna mjesta. Izgrađene su i obnovljene škole, mostovi, ceste, zračne luke, parkovi, bazeni i socijalni stanovi. Ovi projekti su pomogli u ponovnom oporavku grada. Kada je započeo Drugi svjetski rat 1939. godine, tvornice i luka New Yorka postale su vrlo važne. Radnici su proizvodili brodove, oružje, odjeću i druge potrepštine za savezničke snage. Kada su Sjedinjene Države ušle u rat 1941. godine, mnogi su vojnici otišli. S njujorških luka prema Europi, grad se također pripremao za mogući napad. Tisuće stanovnika obučavalo se kao volonteri za hitne slučajeve i civilnu obranu. Nakon rata, mnogi veliki gradovi u Europi i Aziji bili su uništeni. No rat nije oštetio zgrade i poslovanje New Yorka. Zbog toga je grad dodatno ojačao kao središte financija, medija, umjetnosti i međunarodne trgovine. Ovdje je također izgrađeno stalno sjedište Ujedinjenih naroda. Ujedinjeni narodi su međunarodna organizacija osnovana nakon Drugog svjetskog rata kako bi pomogla državama da razgovaraju, surađuju i izbjegnu novi veliki rat. Njihovo sjedište na Manhattanu završeno je i potpuno korišteno 1952. godine. Zbog toga je New York postao važno središte međunarodne diplomacije. No kada su došle 1970. grad se ponovno suočio s ozbiljnim problemima. Mnoge tvornice su se zatvorile ili preselile na druga mjesta. Smanjio se broj radnih mjesta i mnogi stanovnici su se preselili u predgrađa. Istovremeno porasla je stopa kriminala i pogoršalo se stanje mnogih zgrada i četvrti. Dug grada također je znatno porastao. Godine 1975. New York City je skoro ostao bez novca za plaćanje. Morali su smanjiti neke usluge i zatražiti pomoć od državne i savezne vlade. Usred krize, horizont grada se i dalje mijenjao. Dovršeni su tornjevi blizanci izvornog svjetskog trgovačkog centra. Početkom 1970-ih kompleks je službeno otvoren 1973. godine. Dva tornja postala su simbol poslovanja i međunarodne trgovine u New Yorku. Tijekom sljedećih desetljeća gospodarstvo se postupno poboljšavalo, a kriminal je opadao. Mnogi stari kvartovi su obnovljeni, a broj poduzeća i turista se povećao. Ali 11. rujna 2001. godine teroristi su napali Sjedinjene Države. Dva oteta zrakoplova udarila su u tornjeve blizance. Zgrade su se srušile i tisuće ljudi su poginule u New Yorku, Washingtonu i Pensilvaniji. Duboka rana ostala je nakon napada na grad, ali područje svjetskog trgovačkog centra ponovno je izgrađeno. Na tom mjestu danas stoji spomenik žrtvama i One World Trade Center, koji je postao dio obnove Donjeg Manhattana. New York koji danas vidimo nije nastao preko noći. Sve je počelo kao zemlja Lenape Indijanaca. Zatim je postalo malo nizozemsko trgovačko naselje. Zatim je postao britanska kolonija. Luka za imigrante, središte revolucije, poslovanja, kulture i međunarodnih poslova. Grad je rastao zahvaljujući trgovini, imigraciji, izgradnji i radu miliona ljudi. Ali povijest ovog grada uključuje i otimanje zemlje, ropstvo, siromaštvo, bolesti, požare, ratove, ekonomske krize i terorizam. New York je mnogo puta bio na kušnji, ali sa svakim velikim problemom uspijevao se promijeniti i ponovno ustati. I to je razlog zašto je nekadašnje malo naselje na kraju New Manhattana postalo jedan od najpoznatijih i najvažnijih gradova na svijetu.